noći pred tebe i reći ti da, da te trebamo više od svega, Isuse. Da čeznemo za tobom i da želimo da nas natopiš i da sve što želimo je tvoju volju, Gospodine. I da te danas dohvatimo, da se naše srce stopi s tvojim. Thank you.
Thank you.
Dobro večer svima. Evo danas ćemo govoriti o nebeskom ustavu. Neki će se možda prvi puta susresti sa time, ali vjerujem da će biti tako dobro. I ja ću govoriti malo polakše, vi koji zapisujete, tako da možete si zabilježiti. Ustav je dokumenat koji određuje zakone i pravila i samim time danas ćemo govoriti o nebeskom ustavu i počet ćemo od dijela apostolskih 2.42 do 47. Ja ću pročitati tako da se podsjetimo o nebeskom ustavu. Znači dijela 2.42 do 47. Samo malo. Ovako piše, oni su bili postojani u apostolskoj nauci, zajedničkom životu, lomljenju kruha i u molitvama. Nećemo dalje čitati. Znači, kaže, knjiga dijela apostolskih su jedini zvanični zapis koji imamo o životu i radu prve crkve. Da kako da možemo i u poslanicama otkrivati kako su crkvene zajednice živjele i u šta su vjerovale. Izdvojit ćemo 6 ključnih elemenata koje jednu grupu ljudi, odnosno zajednicu, čini crkvom. Drugim riječima, zajednica ljudi koja vjeruje u Boga ne može se nazvati crkvom ako nema svih ovih 6 elemenata. Prvi element, apostolska nauka. Drugi je zajednički život. Treće, lomljenje kruha, to jest gospodnja večera. Četvrto, molitva. Peto, davanje. I šesto, slavljenje. Tamo gdje su dvoje ili troje okupljenih zajedno sa svih ovih 6 elemenata, tamo je crkva. Svih ovih 6 elemenata je nebeski ustav za svaku postojeću crkvu. Kao što sam rekla, dobro je da čujemo o tome, jer mi smo skloni svojim interpretacijama i tom tumačenju, pa nije potrebno mnogo toga da bi činilo crkvom, ali vraćamo se uvijek na učenje prve crkve i kako je prva crkva živjela, šta su naučavali, da bi mi mogli isto tako biti zdrava crkva i da bi zaista živjeli taj jedan nebeski ustav. Demonski napadi su prisutni što se tiče zajednica sa jednim jedinim ciljem, a to je da razore crkvu tako što će oduzeti makar i jedan od ovih 6 elemenata ili iskriviti istinu o njima. Vjerujem da smo se suočavali i da smo se susreli baš sa iskrivljenim elementima što se tiče svih ovih 6 što smo nabrojali, koje sačinjavaju jedan nebeski ustav, to jest potrebno u crkvi. Apostolskoj nauci uvijek su bile prijetnje hereze ili krivovjerja. Zajedničkom životu bile su prijetnje raskoli, svađe, neopraštanje, zavisti, pravo značenje gospodnje večere i puno toga. Gospodnjoj večeri bile su prijetnje grijeh, nečistoća, nejedinstvo, krivo tumačenje, što znači gospodnja večera. Molitvi su bile prijetnja religija, tradicija, ljudska naučavanja. Davanju su bile prijetna sumnja, strah, nevjera, sebičnost, škrtost. I slavljenju su bile prijetnja depresija. Mi ćemo se danas zadržati samo na prvom elementu nebeskog ustava, a to je apostolska nauka. Apostolska nauka, kao i svaka nauka, ima svoju pozadinu ili izvor, odakle potječe, način kako se razvijala, te utvrđivanje same nauke u njenom razvoju, kao i glavna krivovjerja koja su se javljala. Zato ćemo obraditi 4 područja, a to su pozadina apostolske nauke, razvijanje apostolske nauke, prvih 6 koncila i glavna krivovjerja. Pozadina apostolske nauke. Vrlo je važno poznavati pozadinu. Apostolska nauka je nauka koju su apostoli primili od Sina Božjega, Isusa Krista, a on je nauku primio od oca. Dakle, otac predaje svoju nauku sinu,
a sin je predaje apostolima. A apostoli crkvi, a crkva svijetu. Ovdje je Bog stao. Sve što ide dalje ili manje od ovoga nije očeva nauka, odnosno nije Kristova nauka, nije apostolska, nego je nauka Antikrista. Možete si zapisati stihove, ne moramo sve pročitati, ali možemo neke da vidimo šta piše. Ivan 7. glava 14. do 18. stih kaže ovako. Kad je već bila polovica blagdana, uziđe Isus u hram i počne naučavati. Židovi se čudili i pitali, kako ovaj poznaje pisma kad ih nije učio? Moja nauka nije od mene, odgovori im Isus, nego od onoga koji me je poslao. Ako tko htjedne vršiti volju njegovu, znaće da li je moja nauka od Boga ili ja govorim sam od sebe. Tko govori sam od sebe, taj traži svoju vlastitu slavu. A tko traži slavu onoga koji ga je poslao, taj je istinit, u njemu nema nepravednosti. Pročitat ćemo još jedan stih, Ivan 16, 12, 15. Imao bih vam još mnogo reći, ali sada ne možete nositi. A kada dođe on duh istine, uvešće vas u svu istinu. On neće govoriti sam od sebe, već će govoriti što čuje i objavit će vam buduće. On će mene proslaviti jer će uzeti od onog što je moje i to objaviti vama. Sve što god Otac ima pripada meni. Zato vam rekoh da će uzeti od onog što je moje i da će to objaviti vama. Možete si još zapisati stihove Ivan 17, 6, 8. Kaže, ja sam objavio ime tvoje ljudima koje si mi dao iz svijeta. Tvoji su bili, meni si ih dao i držali su tvoju riječ. Sad su spoznali da je sve od tebe što god si mi dao, jer i riječi koje si dao meni, dao sam njima. I oni su ih primili i doista saznali da sam od tebe izišao, te vjerovali da si me ti poslao. Znači vidimo ovdje u Svetom pismu kako Isus uvijek opetovano govori kako njegova nauka nije od njega samoga, nego je njegova nauka od Oca, a on je svoju nauku predao svojim apostolima, a apostoli crkvi. Dakle, Otac, Sin i Duh Sveti, apostoli, crkva, nauka je jedan put zauvijek predana svetima. Zapišite si Juda 1.3. Ovo je jako bitno zapamtiti. Kad smo kući, možemo si pogledati ponovo te stihove, kaže da je nauka jedan put zauvijek predana svetima. Znači 1.3. Ljubljeni, dok se nosim brižnom željom da vam pišem o našem zajedničkom spasenju, prisiljen sam da to učinim opominjujući vas da se borite za vjeru koja je jedan put zauvijek predana svetima. Ove činjenice su vrlo važne iz razloga što apostolsku nauku koju mi naučavamo nije potrebno nadopunjavati, mijenjati ili osuvremenjivati. Ona je zaokružena cjelina koja je determinirana, to jest određena, zaključena, završena. Idemo dalje, razvijanje apostolske nauke. Što je nauka i kako nauka utječe na život čovjeka? Nauka je učenje ili filozofija koju određeni učitelj propovijeda. Ona oblikuje ljude, njihove misli, njihove stavove i usmjerava ih u životu. Nauka u konačnici određuje i našu sudbinu. 1. Korinčani 3, 10 do 15 pročitat ćemo. Korinčani 3, 10 do 15 kaže ovako. Prema Božoj milosti koja mi je dana, ja sam kao mudri graditelj postavio temelj, a drugi nadoziđuje. Ali neka svatko pazi kako nadoziđuje. Nitko naime ne može postaviti drugog temelja osim onoga koji je već postavljen, a taj je Isus Krist.
Zida li tko na ovom temelju zlatom, srebrom, dragim kamenjem, drvetom, sjenom, slamom, svačije će dijelo izaći na vidjelo. To će pokazati onaj dan jer će se očitovati vatrom, a ta vatra će otkriti kakvo je čije dijelo. Onaj kome ostane što je nadozidao primit će nagradu, a onaj čije dijelo izgori štetovaće. On sam spasit će se, ali kao kroz vatru. Možete si zapisati još stihove 2. Korinčani 5.10 i 1. Timoteju 4.6. Govori o tome kako se trebamo držati nauke koje smo primili od apostola i ostati u toj zdravoj nauci. Nauka je prisutna u svakom postojećem društvu, od najprimitivnijeg do visoko razvijenog društva. Ona zauzima prvo mjesto i sve se zasniva na njoj. U tom smislu nije čudno što Isus 2/3 ovozemaljske službe posvetio naučavanju, a tek 1/3 iscjeljivanju i ozdravljanju. Nauka je odgoj, a odgoj će određivati naše misli, naš govor i naše ponašanje. Čuli ste možda za jednu izreku, ovako govori: pazi na svoje misli, jer one postaju riječi. Pazi na svoje riječi, jer one postaju djela. Pazi na svoja djela, jer one postaju navike. Pazi na svoje navike, jer one postaju karakter. Pazi na svoj karakter, jer on postaje tvoja sudbina. Danas postoji bezbroj nauka koje obećavaju, a koje istovremeno zaobilaze Kristovu nauku. Postoje dobre stvari u nekim naukama, ali one nisu potpune, jer Duh Sveti ne stoji iza njih. I zato u konačnici krivo usmjeravaju. Kristovo učenje je potpuno, savršeno i dostatno, te ono obuhvaća svaki aspekt čovjekovog života. O Bogu, o čovjeku, o svijetu, o grijehu, o pokajanju, o odgoju djece, o braku. Temelj je poznavati Kristovu nauku jer je Sotona napada tako što podmeće laži kako bi zastranili, izgubili blagoslove te u konačnici bili uskraćeni spasenja. Ovdje ćemo malo pročitati. 2. Solunjanima 2:9-12. Znači 2. Solunjani 2:9-12 kaže ovako: dolazak bezbožnika bit će dakako u suradnju Sotone, popraćen svakovrsnim silnim dijelima, varavim čudesnim znakovima i svakovrsnim pokvarenim zavođenjem namijenjenim onima koji propadaju za kaznu što nisu prihvatili ljubav prema istini da bi se tako spasili. Zato im Bog šalje djelotvornu zabludu da vjeruju u laži, da budu osuđeni svi koji nisu vjerovali u istinu, već pristali uz nepravednost. Pročitat ćemo 2. Timoteju 3.13. Znači 2. Timoteju 3.13 kaže: dok će zli ljudi i varalice, ujedno zavodnici i zavedeni, napredovati iz zla u gore. I 14. stih: a ti ostani u onome što si naučio i čvrstom vjerom prihvatio, jer znaš od kojih si to naučio. Možete zapisati Lukino evanđelje 8:11-12, Ivan 10. glava od 1. do 10. stiha. Tu Isus govori o razlici dobrog pastira, govori što je najamnik i kako dobri pastir daje život svoj za svoje ovce. Zapišite si Ivan 8:31-32, to su stihovi koje često citiramo, a Isus je rekao: ako ustrajete u mojoj nauci, upoznat ćete istinu, a istina će vas osloboditi. Ako budemo ustrajni i ako smo dosljedni, vjerni i poslušni. Često su nam emocije naše i rane i formirane misli koje imamo u svom umu prepreka za sljedbeništvo Božje nauke. Uvijek moramo staviti Boga, to jest nauku, ispred uma
ispred emocija ili ispred naših rana. Sotona upravo njih koristi da nas odvoji od poslušnosti riječi. I u tom slučaju se javljaju dvije mogućnosti. Ili ćeš ostati u svojim mislima, u svojim ranama i sotona će te prevariti, ili predaj Bogu svoje misli, svoj um, svoje rane, poslušaj Božju riječ i bit ćeš blagoslovljen. Idemo na treći dio, a to je prvih šest koncila. Ja ću vam spomenuti ukratko, jer ima toliko toga što se može govoriti o koncilima, ali ću vam dati osnove, smjernice, a poslije ću vam kazati literaturu gdje možete pogledati, koga interesira, da više znate o tome. Znači, spomenut ćemo prvih šest koncila. Svrha koncila je da se utvrdi vjerovanje kako bi crkve bile ujedinjene u vjeri koja je predana svetima jedanput zauvijek. Između 300. i 700. godine nakon Krista osnivani su koncili ili sabori. Da bi se utvrdilo vjerovanje, to je bio službeni stav crkve. Crkve reformacijske baštine, one priznaju samo prvih šest koncila. Ostali reformatori ne priznaju ih kao autoritativne i vjerodostojne jer se javljaju kriva naučavanja. Idemo na prvi koncil. Zove se Nicejski, bio je u Niceju. 325. godine sazvao ga je rimski car Konstantin da bi suzbio arijansku herezu. Poslije ću vam malo, spominjat ćemo malo hereze. Na Nicejskom koncilu došlo je do usvajanja riječi istobitan sa ocem, homoousios, Isus je pravi Bog, od pravoga Boga rođen, a ne stvoren istobitan sa ocem. Drugi koncil bio je Carigradski, 381. godine nakon Krista. On je potvrdio Nicejsku vjeru ili vjerovanje i dodao važan nastavak da je Duh Sveti jednak sa Ocem i sa Sinom, te da mu u trojstvu pripada božansko dostojanstvo i poštovanje. U Carigradu se Nicejski sabor smatrao znakom pravovjerenosti. Taj je sabor donio vjerovanje poznato Nicejsko-Carigradsko vjerovanje. Treći koncil je Efeški, 431. godine. Oni su osudili nestorijansku herezu, koju ćemo kasnije spomenuti. Četvrti koncil je Kalcedonski, 451. godine. Osudio je Eutiha, utvrdio učenje o dvije naravi koje su nepomiješane, nepodijeljene, povezane u jednoj božanskoj ljudskoj osobi Kristovoj. Dvije volje, dvije sile, jedna božanska, jedna ljudska, koje nepomiješane i nepodijeljene zajedno djeluju za spasenje ljudskog roda. Kalcedonsko vjeroispovjedanje predstavlja kristološko shvaćanje cijele prve crkve. Sva važna kršćanska središta, Rim, Aleksandrija, Carigrad, Antiohija, oni su imale ovo zajedničko vjeroispovjedanje. Peti je drugi Carigradski, 553. godine, osudili su monofizite. Oni su naučavali da Isus ima samo jednu božansku prirodu, da Isus nije imao ljudsku prirodu. Krist je samo Bog, a ne da je pravi Bog i pravi čovjek. I šesti je bio treći Carigradski, 687. godine. Sastali su se da bi utvrdili protiv idolatrije. Sada ćemo malo spomenuti glavna krivovjerja. Nakon samog Kristovog uskrsnuća pojavili su se mnogi lažni učitelji, znači već i u vrijeme apostola koji su bili sa Isusom. To možemo pročitati, ovo je dobro da pročitamo, Djela apostolska 20, 28, 31. Pazite na se i na cijelo stade u kojem vas Duh Sveti postavi nadglednicima da pasete crkvu Božju, koji sebe stječe krvlju svojom. Znam da će poslije mog odlaska provaliti među vas okrutni vuci koji neće štedjeti stada. Između vas samih dići će se neki koji će naučavati opaku nauku da odvuku učenike za sobom. Zato bdite i sjećajte se da 3 godine, noć i dan, nisam prestajao
sa suzama opominjati svakoga pojedinog među vama. Ovdje možemo vidjeti kako zaista Sotona ima svoje sluge nepravednosti i sluge koje se predstavljaju da su Kristovi apostoli, učitelji. Vidimo da nije to tako, ali Bog je bdio nad svojom crkvom. Kao što Isus rekao, vrata pakla neće je nadvladati, i Bog je bdio nad svojom crkvom da se njegova nauka koja je predana apostolima, oni svetima, i kroz svo ovo vrijeme do njegovog dolaska da ostane utvrđena, potvrđena, i da bi mi danas u ovom vremenu u kojem živimo imali pravo naučavanje. Mnogi su bili lažni učitelji koji su izvrtali ili krivo tumačili Kristovu nauku i o trojstvu i o Kristovom dolasku. Imate jako puno u Solunjanima i o zakonu umjesto milosti. To imate u Posljednicama, posebno Galačanima. Tako da možemo to vidjeti. Idemo malo vidjeti te hereze koje su se ponavljale. Danas vidjet ćete, mi se susrećemo sa različitim herezama koje zaista imaju svoj korijen u ovim prijašnjim herezama. Mnogi ljudi ne daju ime tim herezama, ali vidjet ćete kako ljudi puno toga izvrću, kako je zaista potrebno da se uvijek vratimo na Kristovu nauku. Znači, krećemo na prvo stoljeće. Judeokršćanski krugovi nisu se u potpunosti odvojili od židovskog kulta, tako da su tu spadali, možete si zapisati, Ebioniti, Nikolaiti i Elkesaiti. Ja ću vam kazati ukratko malo o njima. Ebioniti, Nikolaiti i Elkesaiti. Imate jako puno, možda mogu sada i pokazati ovu knjigu, imate jako puno. Mi smo tu stavili neke koji su bili poznati, s kojima su se suočavali. Ovo vam je knjiga Povijest kršćanske literature, Šagi Bunić. Bunić. Jako dobra knjiga, govori baš o herezama, o koncilima. I oni koji vole čitati knjigu, neke ljude više vole knjigu, a neke ljudi vole internet. Jako puno možete, u stvari sve možete, i vrlo je precizno i detaljno stavljeno. Ja sam danas malo gledala preko interneta, na Wikipediji imate fantastično. Imate, znači, onaj koji voli knjigu može pronaći. Imate knjige Povijesti crkve, velike tomove. Tu imate nauku od početka, hereze, krivovjerja, život crkve, crkvenih otaca. Koje zanima povijest, možete čitati. A preko Wikipedije na internetu imate fantastično, čak u tabelama imate prvi sabor, drugi, treći, četvrti, koje su bile teme, ko se sastao, kada je bilo, koja su bila krivovjera, koju nauku su utvrdili, kako se poslije vjerovao, ko nije odobrio, kako su se razilazili, fantastično vam je napravljeno. Koji vole danas je pismenost, mobiteli, tableti i tako dalje, kompjuteri. Ok, idemo mi na Ebionite. Ebioniti nisu dobili naziv po čovjeku, nego su dobili po riječi Ebion, što znači siromah. Oni su Isusa smatrali čovjekom jednakim među drugim ljudima. Oni su radikalno bili antitrinitarni, to jest bili su protiv trojstva. Isus je za njih najveći prorok, navješten od Mojsija, ali nije sin Boži. On je rođen od Josipa i Marije kao običan čovjek, a krštenjem u njega je ušao Krist u obliku goluba. Bog je stvorio dva duhovna bića, Krista i đavla. Đavlu je dao vlast da vlada nad zemljom, nad sadašnjim svijetom, a Kristu je dao vlast da vlada nad budućim svijetom. To su bila njihova naučavanja. Rekla sam da ćemo spomenuti samo nešto. Nikolaiti, oni dobivaju ime po antiohijskom prozelitu Nikola, i on je jako promovirao seksualni libertinizam. Idemo na treće, Elkesaiti. Dobili su ime po osnivaču Elksai. On je tvrdio da je primio posebnu objavu pomoću knjige koju mu je predao jedan anđeo.
držao je obvezatno zakona. Istu kristologiju su imali kao i ebioniti, samo što su pokušali tumačiti trojstvo, on tako daje kroz objašnjenje kako je dobio tu knjigu od anđela. On kaže da mu je došao jedan ogroman anđeo i da mu je predao jednu knjigu, a iza tog anđela da je bila jedna žena koju je on nazvao Duh Sveti. Tako da su oni u jednom blažem obliku, to jest pokušali trojstvo nekako smjestiti. Oni su opetovali, prakticirali su stalno ritualno pranje, to jest krštenje. I to im je bio znak obrede, obred pokore. Kako su oni nazivali, to im je bio lijek protiv požude. Znači, kada je neko sagriješio, onda su pozivali 7 svjedoka iz te knjige koju je on rekao da je primio od anđela. Tu su bile nebo, voda, svete duhove, molitvene anđele, ulje, sol, zemlju. On je ispovijedao svoje grijehe, pozivali su ovih 7 svjedoka i onda su se ponovo krstili. Svaki puta su opetovali krštenje kao znak pokajanja. Idemo dalje. Dalje tu su doketisti. Oni su nijekali Kristovu ljudskost. Krist nije gladovao, nije trpio, niti je umro. Naziv potiče od grčke riječi dokeo, što znači izgledati ili činiti se. Oni su smatrali, znači, da Isus nije bio potpuno ljudsko biće od krvi i od mesa. Samim time, isključivo je bio božanski, a samo se činilo ili je izgledalo da je on ljudsko biće i on nije osjećao ni glad, ni žeđ, ni bol, ni umor, nije ni krvario, a nije ni umro. Pošto je bio Bog, nije mogao biti čovjek, a na zemlju je došao u prirodi ljudskog tijela. To su bili doketisti. Idemo dalje. Drugo stoljeće, sredina drugog stoljeća. Možete si zapisati pa ćemo o svakome malo kazati. To su bili Marcion, gnostici, montanisti, manihejci i enkratiti. Marcion, malo ćemo o njemu. Marcion je bio sin kršćanskog biskupa, ali ga je njegov vlastiti otac isključio iz crkvene zajednice baš zbog doktrinarnih stavova. Ostao je u Rimu i počeo je organizirati svoju vlastitu crkvu. Imao je vrlo, vrlo velikog uspjeha. Proširio se u tako duge krajeve sve do Sirije. Neko vrijeme Marcion je bio najopasniji takmac kršćanskoj vjeri. On je izbacio čitav Stari zavjet, a od Novog zavjeta prihvatio je samo poslanice apostola Pavla i Lukino prerađeno evanđelje. Napravio je svoj vlastiti kanon, jer je tvrdio da jedino apostol Pavle i Luka, koji je bio njegov učenik, oni su jedino njih dvoje ispravno shvatili Isusa i ispravno prenijeli njegovo učenje. Idemo na gnostike. Oni su tvrdili Krist je dublje znanje ili gnoza ostavio apostolima da prenesu na manjinu koja bi to mogla primiti. Isus je samo prividno trpio jer on je čisti duh. Prava spoznaja gnosis koji su oni posrednici nije počivala na umnom spoznavanju i stvarnoj pouci, nego se stjecala mističnim udubljivanjem i određenim religijskim praksama. Želili su formirati vjeru u smislu najviših misli i osloboditi kršćanstvo od njenog skromnog početka. Da li znamo gdje u Novom zavjetu se već susrećemo sa gnostičkim učenjem? Apostol Ivan jako puno govori o tome. One koji tvrde da Isus nije došao u tijelu, lažac je, dječice, provjeravajte duhove. Znači, već tu itekako su počela je, da kažem, borba. Idemo dalje, montanisti. Dobivaju ime po začetniku ili osnivaču, zove se Montan. On je bio bivši Cibelin svećenik i on je naučavao da je ubrzo Kristov skori dolazak. Naučavao je nadahnuće Svetog Duha, pozivao se na posebne objave, te se izdavao za proroka Duha Svetog
u kojemu je, to jest u njemu, da je Božja objava postigla zaključno, to jest dovršeno savršenstvo. Uz gnosticizam, to je bila najvažnija hereza drugog stoljeća, montanisti. Ovako kad pređemo hereze koje su se pojavljivale, onda vidimo kako danas možemo uhvatiti, je tako. Ljudi koji se pozivaju da imaju objavu Duha Svetoga i pozivaju se samo na to kako znaju skrenuti i kako znaju cijeli skupinu ili narod povesti u propast na osnovu samo objave Duha Svetoga koji oni kažu. Ne. Se, što kaže đavo, uvijek ponavlja, samo u malo drugačijem imenu i obliku. Idemo dalje na Manihejce. Tu je bio Perzijac Manije, posljednji Božji izaslanik, to je on tvrdio za sebe, poslije Bude Zaratustre Isusa, želio je da Božju objavu privede konačnom svršetku. Zastupao je dualizam, borba između svjetla i tame, dobra i zla, duha i materije. Čovjek se mora uzdržavati od zle materije, tvrdio je da je materija zla, zabranjivao je uživanje vina i mesa te spolnog užitka, to jest bračnog saveza. I zadnje imamo Enkratiti. To je sekta nastala iz naglašenih asketskih tendencija. Zahtijevali su od vjernika uzdržavanje isto od mesa i vina i uzdržavanje od braka. Nije bila ponuda, nego je bilo zahtijevanje. I zahtijevali su od vjernika i smatrali su sebe jedinim pravednicima. Idemo na 5. stoljeće, zove se Arije, to jest arijanizam. On je tvrdio da Krist nije u pravom smislu Bog. Spomenuli smo da je prvi koncil utvrdio učenje baš protiv Arija. On je tvrdio da je Isus podređen Ocu jer je stvoren od Oca. Sam ne posjeduje vječno postojanje. Božanske osobine su mu bile u ograničenom obliku. Drugi je bio Apolinarije, koji je tvrdio da Krist ima pravu dušu i živo tijelo, ali nema ljudski duh, nego samo božanski. Stoga je tvrdio da Krist nije iskušavan u svemu kao i mi ljudi. Jer znamo gdje piše u poslanici da je Krist trpio kao i mi u svemu, samo da nije pogriješio, totalno suprotno ovom što on tvrdi. Gdje znamo u Hebrejima, to je veliko ohrabrenje za nas ljude da je bio čovjek i čovjek i Bog, Isus je bio, da je bio čovjek kao i mi, da je patio kao i mi, da je iskušan, samo što Isus nije sagriješio. Apolinarije je tvrdio sasvim suprotno. Idemo dalje. 5. stoljeće, u stvari ovo, oprostite, ovo je bilo 4. stoljeće, sad idemo na 5. To je Nestorije. On je toliko preuveličavao razliku između božanske i ljudske naravi u Kristu da je skoro razvodnio samu osobu Krista. Marija je bila Kristorodica, a ne Bogorodica. To jest, Marija je rodila Krista, a ne Isusa, Sina Boži. Idemo Eutih. On je otišao u drugu krajnost. Božanska narav Krista potpuno je progutala ljudsku narav Krista. Vidite kako se hereze javljaju kada se ide iz krajnosti u krajnost, da bi se pobila jedna hereza, ako ne stojiš u apostolskoj nauci utemeljen, ideš u drugu krajnost. I onda ideš, napraviš novu herezu i tako se samo pomaljalo, da kažemo. Ne. I idemo sada na apostolsko vjerovanje. Tekst apostolskog vjerovanja u svom doslovnom obliku, kakav mi danas imamo, ne potječe iz vremena apostolskih otaca, niti iz vremena samih apostola. Možda neki nisu znali, ali ovo apostolsko vjerovanje ne potječe iz tog vremena. Doslovni današnji tekst nalazimo početkom 6. stoljeća u Galiji, zatim se je pronašao u liturgijskim knjigama Rima. Za zapad je to bio najvažniji normativni tekst sadržaja vjere i oznaka apostolski je pretpostavka da tekst potječe od samih apostola, to su u 4. stoljeću već prihvatili. Razlozi za stvaranje apostolskog vjerovanja
ima bogoštovni značaj, sociološke naravi i antiheretički karakter. Bogoštovni značaj. Ispovjed bio je da ispovjed pred zajednicom vjernika da je prihvatio poruku evanđelja kako bi bio prihvaćen u zajednicu kao punopravni član. Misionarski karakter je to danas gotovo isti obrazac. Znači, kada si trebao biti prihvaćen u zajednicu kao punopravni član, morao si znati tekst apostolskog vjerovanja. Sociološke naravi, vjernici su trebali neki obrazac pomoću kojeg će se prepoznavati. Priznavanje pravog vjernika samo ako je znao simbol vjere. Znači, ako si znao apostolsko vjerovanje, tako su se prepoznavali. I u drugom stoljeću je isto bio simbol prepoznavanja, to smo više puta svi čuli, a to je bio simbol ribe. Što kaže ihtus, Jesus Christos teu ios soter, Isus Krist, Sin Boži, Spasitelj. To im je isto bio simbol po kojem su se prepoznavali. Danas mi možemo vidjeti u kućama, ljudi imaju znak ribe, imaju na autima i koliko puta se znamo susresti, neko ima ribicu na autu i onda se zaletimo, priđemo, wow, sigurno ste vjernik, vjerujete da Isus Krist, Sin Boži, Spasitelj. Ne, ljudi kažu, to sam kupio od auto od nekoga koji je imao. Znači, nekada je zaista taj simbol bio za prepoznavanje, a danas valjda se ljudima sviđa tako da. Ali dobro, ako imaju, to može biti prilika da znaju šta piše, šta znači taj znak. Idemo na treći, a to je antiheretički karakter. Crkva je bila prisiljena da samim tekstom simbola pruži vjernicima osiguranje protiv zabluda koje su unosili heretici i mogućnost prepoznavanje heretika. Znači, morali su imati apostolsko ispovjedanje da bi mogli među sobom prepoznati one koje su naučavali herezu. I ja sam ovdje još isprintala apostolsko vjerovanje. Ako želite, pročitat ću vam i time možemo završiti. A onaj koji je zainteresiran može si kopirati ili, kao što sam rekla, zaista otvorite internet, imate fantastično tako lijepo posloženo, precizno, da možete o tome pogledati, učiti, ispitivati, pronicati, uspoređivati. Apostolsko vjerovanje, vjerujem da su mnogi čuli, kaže: vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sišao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedi s desna Bogu, Oca svemogućega, od onu će doći suditi žive i mrtve, vjerujem u Duha Svetoga, svetu sveopću crkvu, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Dobro. Gotovo. Možemo se sjesti,